Tuđman je u javnom istupanju na trgu Bana Jelačića 24. maja 1992. godine izjavio, citiram, doslovce: "Rata ne bi bilo da ga Hrvatska nije željela, ali mi smo procijenili da samo ratom možemo izboriti samostalnost Hrvatske. Zbog toga smo mi vodili politiku pregovora, a iza tih pregovora smo formirali svoje oružane jedinice. Da to nismo tako uradili, ne bismo došli do cilja." Upravo predsjednici Hrvatske i Bosne, Tuđman i Izetbegović, predsjednik predsjedništva Jugoslavije u to vrijeme, Stjepan Mesić, započeli su rat protiv Jugoslavije, a time protiv Srba, građana Hrvatske i građana Bosne i Hercegovine, najpre nasilnim, protivustavnim aktom secesije tih republika, a odmah i oružanim nasiljem protiv srpskog stanovništva